Srdačno vas pozdravljam, cijenjene dame i gospodo. Zahvaljujem se što ste došli u školsku knjigu na predstavljanje. Danas ćemo predstaviti knjigu Iseljavanje Hrvata u Njemačku pod naslova Gubimo li Hrvatsku? Alarmantnog podnaslova. U predstavljanju knjige će sudjelovati doktor znanosti Ante Žužu, rektor, profesor dr. Željko Tanjić, profesor dr. Anđelko Akrap, docent Marin Strmota i doktor znanosti Stjepan Šterc. Sada molim doktora znanosti gospodina Antu Žužula, predsjednika nadzornog odbora školske knjige, da nas pozdravi. Hvala, Blaženka. Vidite kako je lijepo ona polako to, tako da razgovjetno svi možete čuti da stavimo danas jednu knjigu. Dakle, ove dane mi radimo promociju nekih krasnih knjiga, nacionalno vrijednih knjiga, knjiga koje uistinu otvaraju pogled na ono što je kad što bilo, neću reći zabranjeno, ali sigurno koje je bilo zabranjeno. Evo rektora, rektore, pozdravite rektora, molim vas, došao je rektor Željko Tanjić, ovdje ste svi pozdravili, molim vas pozdravite rektora. Evo, pozdravili smo rektora i mi smo čekali, nismo htjeli proći, pa se svima ispričavamo zašto već nismo. Dakle, već danas smo nekoliko sati prije promovirali jednu knjigu Hrvatsko proljeće i Hrvatska politička emigracija. Na neki način otvorili smo neka pitanja koja su bila, o kojima se uopće nije govorilo, a mi otvaramo pitanja o kojima se ne govori. Mnogi su u strahu kako se otvaraju pitanja, međutim, naš pristup temama nije ideološki niti politički, nego naš pristup temama je istraživačko-znanstveni. Znači, kad znanost progovori o nekim zabranjenim temama, o danima zabranjene ljubavi, o nevoljama koje su proživljavali mnogi intelektualci hrvatski koji su bili u svijetu, o različitim progonima i zabranjenoj ljubavi, o rudnicima tuđine i tako, o svemu smo to razgovarali. A to je također jedan znanstveni rad mladog znanstvenika koji je napisao jednu krasnu knjigu, dakle, Hrvatsko proljeće i Hrvatska politička emigracija. Dakle, u ovom trenutku neki pokušavaju kazati da oni koji pišu knjige žele napraviti reviziju. To je revizionizam u političkom smislu rečeno. Međutim, ovdje nema nikakvog revizionizma. Zapravo mi jednostavno iskazujemo, ili znanost iskazuje, da pakete koje kakvih pakiranih laži niko neće prihvatiti, nego da se znanost mora uhvatiti sa svim temama novije hrvatske povijesti i zapravo znanstveno obraditi te teme, pa onda više to nema nikakvu ideološku interpretaciju, nego tek mogućnost da se kaže da je to znanstveni uvid koji postaje jedna činjenica i više neće biti spora. To je pretpostavka da nema sporova kad su u pitanju znanstveno utvrđene činjenice. Eto, ovaj Interliber je donio puno krasnih knjiga. Kad pogledate ovo sve skupo, onda treba zahvaliti nakladnicima. To u trenutku kada globalizacija zapravo nudi neka sredstva, ovo je, moram reći svima, samo sredstvo, a ne cilj. Cilj mora biti definiran tako da je to na razini nacionalnih vrijednosti. Znači, nacionalna je odgovornost što će naša djeca znati, nacionalna odgovornost kako će izgledati sadržaj i nacionalna odgovornost da definiramo ciljeve. Ako definiramo ciljeve, onda ćemo definirati sadržaje tih ciljeva, to su politika cilja, onda naravno zadaće da vidimo ko je to kompetentan u društvu da bi mogao realizirati te ciljeve, metodu i organizaciju, kako se realiziraju ciljevi i onda dođe do vrednovanja. Nažalost, kod nas nije kroz povijest bilo toliko puno vrednovanja, pa sve ono što neki naprave misle da je to jedino moguće i najbolje. Tako se to slavi. Hrvatska povijest, bolje reći, slavila je
u zadnjih, to je improvizatorsko društvo, nastavak improvizatorskog društva je došlo do naših dana. Ovo je uvod u našu temu. Možete zamisliti da to improvizatorsko društvo, to je društvo dosjetke, improvizacije, želi zamijeniti svaki mogući znanstveni pristup i konačno neki pokušavaju na neki način kazati kako je to kadriranje tako da bi ljude, ne tražili ljude s kompetencijama, nego konačno tražili ljude koji će biti u datom trenutku dio jedne politike. Sve te teme su sigurno jedan prepad ili bolje reći izazov za mnoge mlade ljude koji mogu završiti MBA u Madridu, Londonu, biti na Harvardu, na Yale-u, na Princetonu, na London Business School-u. Kad dođu ovdje u Hrvatsku, naravno, ostaje im novo pitanje ili će se upisati u partiju pa po nekom koalicijskom sporazumu dobiti mogućnost za radno mjesto ili u Dublin. Dublin, ta strašna stvar. Gotovo će mnogi na neki način ići matoševim stopama i odlaziti do crkve Sacre Cœur moliti zdravu Mariju za Hrvatsku iz daleka, iz daljina. Evo gospodin Tado Jurić, molim vas nagradite ovog našeg autora jednim pljeskom, napravio je krasnu knjigu. Tado, zahvaljujem na ovoj hrabrosti da se na neki način znanstveno otvori to pitanje. To nije više dosjetka, to nisu improvizacije, to nije politički udav uradak, nego je to zapravo da čovjek zapode znanstveno pero i istraživačkim radom dođe i dokaže zapravo što je to Hrvatima bilo da odlaze, da ih je otišlo toliko puno, da odlaze svaki dan. Je li možda ovo o čemu sam rekao, je li možda ti ljudi koji sada vide da ovdje neće imati perspektivu ako ne uključe se u neku politiku, doduše ja bih uistinu pozvao, mi smo nekada kao studenti primali časne sestre u partiju 69. 70. naravno da su nas isključili, smo shvatili da je polje političkog rada zapravo prostor u kojem će se boriti za hrvatsku stvar, ali konačno možda je i dobro ići u politiku, nije loše. Konačno možda bi pozvao svakog onoga koji glasuje da pazi što radi. Druga stvar, da zajednički postavimo kontrolu vlasti, jer bi moralo biti daleko više obzira. Promijenili smo društveno uređenje ili poredak, izišli iz nekog totalitarizma, kako neki kažu, u demokraciju, ali nismo promijenili u glavi, nismo otišli u onaj prostor u kojem bi trebalo biti kontrola vlasti, kompetencije, briga za budućnost, odgovornost i svaka riječ i obećanje snosi za povlači posljedice. Posljedice svakako da se kaže, ok, ako si nešto obećao, moraš to i realizirati. Nadam se da će ova knjiga potaknuti mnoge ljude, doduše mogu reći tadi, toliko je napravila fermentacije, ta je buka u prostoru. To je kao zabranjena tema o kojoj se ne govori. Međutim, toliko aktualna tema da ljudi dolaze svaki dan razmišljajući i govoreći što se našlo u našim novinama. To je otišlo, dakle, širom Hrvatske i mnogi su doslovno uzbudljivo gledaju ovu temu, jer nažalost rijeke Hrvata odlaze. Vratimo ih. Ja vam zahvaljujem da ste danas došli ovdje, pa ćemo se družiti uz ovu jednu krasnu knjigu. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem doktoru Ante Ružulu na nadahnutom. Ali prije nego ja završim ovo sve skupa, meni je drago da je ovdje rektor Tanjić Željko. Drago mi je da će se moći obratiti ovom skupu, jer zajednički dijelimo, evo, tako jednu krasnu knjigu, grlimo krasnu knjigu i u prilici smo da je možemo zajednički dostaviti. Evo, gospodine Tanjić, ja ga mogu najaviti, kažem kako je tako, rektore, evo mikrofon. Dobar dan svima, sve srdečno pozdrav, još jednom isprika na kašnjenju, promet je gust, ja sam krenuo na vrijeme, ali nisam stigao, žao mi je da ste morali čekati. Pozdravljam sve ovdje nazočne, vas u publici, ovdje predstavljače. Naravno, danas posebice kolegu docenta na našem sveučilištu Tadu Jurić, autora i suizdavača, zapravo, ja bih rekao, pored autora, glavnog krivca da ova knjiga izišla, ipak je to školska knjiga. Hvala lijepa da ste prihvatili ovaj projekt i da je izišla ovako uspješna knjiga. Naravno i sve ovdje predstavljače koji će govoriti, koji su već govorili o knjizi na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, gdje je bio i veoma zanimljiv i važan okrugli stol. Ja bih rekao da se nekako s ovom knjigom kolega Tado Jurić ucijepljuje, rekao bih, u niz ovdje prisutnih profesora, autora i pa rekao bih dijelom i
politički aktivnih ljudi koji su zapravo progovarali, kako je rekao gospodin Žužul, o ovoj temi koja je od izuzetne važnosti za hrvatsko društvo. Ona ne smije biti zabranjena, mislim da i nije, ali ne smije biti tabuizirana, što nekada jest. Evo, i ova knjiga kao i rad ovdje, ne samo autora nego i predstavljača, govori, kao i vaša prisutnost, koliko je ova tema važna. Oni će puno kompetentnije govoriti od mene, ja bih rekao samo nekoliko riječi. Dakle, prvo mi je drago da smo mi i na Hrvatskom katoličkom sveučilištu i evo kolega Tavljević to najbolje pokazuje, zainteresirani za ovu temu, da nam je ona važna. Mi to vidimo i kao što vide mnogi na drugim učilištima, već i kod broja naših studenata. Naša učilišta se nalaze pred jednom velikom demografskom krizom, pitanje tko će sutra na njima studirati. I rekao bih da ova knjiga pokazuje, ja ću izreći jednu tezu, da mi zapravo u Hrvatskoj funkcioniramo logikom sloma, ne racionalnih politika, nego logikom sloma. Dama, dok se ne dogodi slom, kao da nismo sposobni nešto mijenjati, tako mi se čini da svi čekamo demografski slom, da bi se onda možda tek nešto pokrenulo. Ovaj primjer iseljavanja naših Hrvata u Njemačku, ove brojke, ovo sve što je opisano u knjizi o tome govori, kao što rekao, mnogi će o tome kompetentno govoriti od mene, ali mislim da nam je svima o tome promišljati, da ne smijemo čekati taj slom. Ne znam, ja kao svećenik uvijek nosim nekako u sebi tu nadu da se stvari mogu promijeniti, da drugačije razmišljamo i da moramo slijediti ovdje razmišljanja naših uvaženih stručnjaka, da nam se ne smije taj slom dogoditi. I drugo, što vjerujem da autor ove knjige, ova knjiga i ovi predstavljači nam poručuju, da u ovim pitanjima bi politika nužno morala slušati stručnjaka. I da ovo pitanje nije stvar političkih prepucavanja, političkih bodova, političkih interesa, nego da je ona od vitalnog značenja za hrvatsko društvo, budućnost hrvatskog naroda, budućnost hrvatskog identiteta svih nas. Krajnje vrijeme uistinu da on kraj priče i razgovora, ali opet i te priče i razgovori su bitni za to mijenjanje duha i atmosfere, da se poduzu ne samo konkretne političke mjere, nego, kao što je gospodin Žužul istaknuo, da shvatimo da je od prevažnog nacionalnog interesa ovo pitanje. I rekao bih da ako se njime ne bavimo, ako ga ne stavimo u središnji fokus, da je to, rekao bih, ravno, možda je teška riječ, ali će ovdje potrijebiti nacionalno izdanje. Prema tome moramo svi na tome raditi. Vjerujem da je ova knjiga, kao što rekao, svoje posebnosti i dio tog mozaika o kojem i ovdje uvaženi predstavljači govore, a kolegi Tadi Juriću čestitam na izdanju, to jest na autorstvu knjige, školkoj knjizi, na spremnosti da ju izda, i svima nama da na ovom, rekao bih, skupu Interliberu, gdje se stavlja knjiga u središte, ali knjiga koja nam treba pomoći da i drugačije razmišljamo i vidimo, drago mi je evo da se ova knjiga predstavlja i da možemo razgovarati o ovoj prevažnoj temi za našu budućnost. Hvala vam lijepa na pažnji i uživajte u čitanju knjige, da biste saznali stvari, ne zato što je tema previše lijepa, nego da biste dobili nove uvide. Hvala vam. Zahvaljujem rektoru, doktoru znanosti Željku Tanjiću, i molim profesora dr. Anđelka Krpa, savjetnika za demografiju, predsjednice profesora u trajnom zvanju i pročelnika katedre za demografiju Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, prve i jedine takve katedre u Hrvatskoj, da nam kaže o demografskim problemima koje je autor istaknuo u ovoj knjizi. Izvolite. Hvala vam lijepo, ne znači što ima dosta, molim, ne znači što ima dosta funkcija da ću mudro govoriti. Ovako, ova knjiga problematizira, dakle govori o problemu koji je trajno prisutan u Hrvatskoj od kraja 19. stoljeća do dana današnjega. Niti jedna vlast, niti jedna vlada nije ga riješila. Uvijek sve vlade su mislile da je to prolazni problem, da će netko drugi riješiti. Ovdje nazočni rektor Katoličkog sveučilišta rekao da se ne dogodi slom. Hrvatska je demografski slomljena. Dakle,
Tijekom čitavog 20. stoljeća pojavljuju se knjige o problemu iseljavanja. Prvi sveobuhvatni taj dakle, knjiga koja to je od Josipa Lakatoša koji govori iz Hrvatske bježi se poput nekakve epidemije. Dakle, to je 1914. godina i on govori, evo, uzimo primjer Like, Lika će opustiti. A tada je Lika imala 186 tisuća stanovnika, danas ima 40 tisuća. Dakle, i tako nižemo dalje, dakle, dolazimo do jedne sveobuhvatnije knjige prije 7 godina, možda i kraće, to je ovdje nazočni Čizmić, dakle, Rogić i Čizmić napravili su jednu sintezu svih mogućih činitelja koji su poticali ljude na iseljavanje, knjiga Modernizacija i odseljenstva. Ova knjiga od Tade Jurića, ona je jedna kockica u tom daljem istraživanju. Govori sad u ovim konkretnim uvjetima što su potisni činitelji iseljavanja. Dakle, Hrvatska jednostavno je slomljena demografski. Bez obzira kojoj mi vlasti pripadali, opciji, lijevoj, desnoj, srednjoj, to ima jake ekonomske učinke. Mi se danas sa tim učincima već suočavamo. Pa govorimo reforma, ova reforma, ona i tako dalje, to je ništa drugo nego jednostavno poremećaj u dobrim strukturama. Ne zato što sam demograf, nego i dijelom i ekonomist. Dakle, reforma svih reformi jest demografska reforma. To je temelj. Čemu reformirati školstvo, čemu zdravstvo kada Hrvatska demografski puca? Jer to nije nikakav pesimizam, nego jednostavno prikazivanje realnosti. Što se zbiva? Da tijekom čitavog 20. stoljeća sužava se prostor razvoja u Hrvatskoj. Stanovništvo se koncentrira u malom broju dva grada, sad praktički, dakle, do polovice 20. stoljeća to su bila 4, dakle Osijek, Rijeka, Split, Zagreb kao najveća koncentracija. Danas je to svodi se uglavnom na Zagreb, nešto Split priobalje, Rijeka polako i dosta dugo gubi populacijsku dinamiku. Dakle, jedno ogromno prirodno blago ostaće neiskorišteno, neće prerasti u bogatstvo. I danas u gradu Zagrebu i okolici živi negdje oko 26% od ukupnog broja stanovnika. Iseljava mlado stanovništvo i sada konkretno Tado Jurić obrađuje koji su to glavni činitelji koji potiskuju mlade ljude. Zašto je to toliko, dakle, praktički jedna zaista, kao što je Lakatoš govorio, bježanija. Ali to jednostavno onemogućuje normalni razvoj u Hrvatskoj. Tamo gdje nema mladosti, nema promjena. Dakle, to je vrlo bitno. Kad se promatra čitava Hrvatska, dakle, godišnje se na desetke škola gasi. Na desetke. Tamo gdje se prestane zvoniti školsko zvono, tamo nestaje život. A mi smo se na to navikli. Dakle, od 1991. do kraja 2017. godine u Hrvatskoj je 240 tisuća ljudi više umrlo nego što se rodilo. Dakle, kada računamo od 1991. do dana današnjega, negdje oko 400 tisuća ljudi je iselilo bez raseljenih Srba, dakle, ovi su svi otišli prema zapadu. To su takvi golemi demografski gubici i veliki ekonomski gubici, jer te ljude mi školujemo za zapadne zemlje. Mi se svjedoci smo kada je u 90. godinama su legalno bili glasovi agencije za iseljavanje. I tada su ismijavali pokojnik Donantu Bakovića. Sve se obistilo što je on tako tada govorio. Dakle, mediji svi su se ismijavali, ja svjedočim tome. Govorio je o potrebi uvoza i tako dalje, radne snage, što će dogoditi, onda su oni pitali koga i tako dalje. Sve danas to tišti Hrvatski. Danas hrvatski poduzetnici govore o useljavanju, ali govore da je potrebno jednostavno donijeti i provoditi populacijsku politiku koja će postupno oživljavati Hrvatsku. Inače, zaista ovaj naslov, gubimo li Hrvatsku, gubimo demografski sigurno. Ako iseljava, toliko prirodno smanjenje i tako dalje. Dakle, i ova knjiga je poziv da se svi prenemo. Više to politika neće rješavati, nego kako? Kad narod shvati da je to narodni problem i kada vrši pritisak na političke elite, da je to neminovno, onda će doći do preokreta. A ovako ništa od toga, jer svaka vlast misli
to je kratki rok, mi radimo na kratki rok, mi radimo na dugi rok, neko će drugi to rješavati. Toliko, ja mislim da vrijedi pročitati knjigu da se suočimo sa današnjim problemom. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem profesoru Anđelku Akrapu na zanimljivom i vrlo, vrlo alarmantnom izlaganju. Sljedeći govornik je docent dr. Marin Strmota s iste katedre, znači sa katedre za demografiju Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Docent Strmota će navesti razloge zbog kojih vam preporuča da pročitate knjigu. Izvolite. Hvala, dobroveče publici. Pa, razloga je sigurno mnogo za pročitati jedno ovako djelo koje je samo jedno u nizu, ja bih rekao, nadam se i u budućnosti će biti ovakvih djela, jer je potreba za pričanjem i iskazivanjem istine i brojki, statistika i trendova, projekcija demografije vrlo, vrlo bitno. Inače se kaže, ko se ne interesira za demografiju, znanost o stanovništvu, ne interesira se za samog sebe, jer to je znanost o stanovništvu i o nama samima. Ovo je jedan od, rekao bih, dva vodeća problema trenda u demografiji. Jedan je izumiranje, odnosno problem neimanja djece, ja bih tako rekao, problem zapravo zapadne civilizacije, a postaje i problem cijelog svijeta, zašto više ne želimo imati djecu i da nas to dovodi u situaciju da izumiremo. Drugi je problem, ovo upravo čemu je kolega Tado pisao, a to je iseljavanje Hrvata iz Hrvatske, jer Hrvatska već tradicionalno postaje iseljenička zemlja. I ovo se zapravo, ovo posljednje iseljavanje u novijoj nekoj povijesti je praktički već peti iseljenički val, ako gledamo od kraja 19. stoljeća do ovamo. I to je jedan veliki problem koji ukazuje i pali lampice za cijelo naše društvo i našu zemlju, jer je očito da ne uspijevamo zadržati naše stanovništvo, a imate dimenziju tržišta rada o kojem se danas mnogo priča. Mi nikad zapravo kroz 20. stoljeće do danas nismo uspjeli uposliti naše stanovništvo, uvijek smo rješavali se viška ljudi i iseljavanja. Pazite, to je apsurd, to je jedan problem, a imamo ga i danas u 2018. godini, gdje je samo u Njemačku iselilo prema službenoj statistici za prošlu godinu 30.000, a onda otvorite statistiku te iste zemlje u kojoj useljavamo, jer oni imaju bolju statistiku, imaju registar, mi ga nemamo. Tamo je otišlo prošle godine prvi put, stupilo u tu zemlju preko 50.000 ljudi, 55.000 Hrvata, jedan je dio iz Bosne i Hercegovine, između 70 i 80% iz Hrvatske. Znači, to su strašne brojke. Istovremeno pričamo o useljavanju ljudi iz drugih dijelova svijeta, zapravo radimo substituciju, no pitamo se kime, s kim, jel? Koga mi to zamjenjujemo, gubimo naše najvrijednije, gubimo mlade ljude, obrazovane ljude, ljude koji imaju djecu, koji će imati djecu, a govorimo o nekom kratkoročnom, brzom rješavanju problema tržišta rada. To je samo jedan vid problema u kojem danas imamo javnu raspravu vrlo često i gdje se o demografiji čak priča pomalo već i posprdno, da smo mi neki koji vidimo samo pesimistične probleme, a zapravo ispada da često mi govorimo tu istinu, imamo tu jedan retrospektivni pogled na problem, ali imamo i u budućnosti, vidimo što nas dočekuje. Zapravo, predviđamo već jako dugo generacije demografa, problem koji nas dočekuje i evo, kolega Tado se, ajmo reći, priključio timu ljudi, demografa u Hrvatskoj koji govori o jednom poražavajućem trendu, a to je iseljavanje Hrvata u neke druge zemlje, osim Njemačke imamo i Irsku kao jednu obećanu zemlju. Koji su tu problemi i ovdje što je možda zanimljivo ljudima, zašto bi to će biti, trebali bi čitati studenti, profesori, naročito ljudi koji upravljaju državom, to bi bilo korisno, oni to sigurno ne čitaju, ali govori o jednoj novoj dimenziji, osim naravno onih gospodarskih, to vas demografije poučava, prvi i osnovni razlog iseljavanja i vaše zemlje su gospodarski, egzistencijalni problemi. Ali ona druga dimenzija koja je zahvatila naše hrvatsko društvo, to je jedan opći pesimizam, defetizam, na opća društvena kriza gdje ljudi može, ne možda, nego pokazuju i brojke, ljudi koji imaju nekakav posao odlaze u Njemačku. Znači, imamo malo širi problem nego je to samo tržište rada. Tako da, sigurno vrijedan jedan dokument koji će ostati danas i sutra kao dio možda neke i populacijske politike, ali sigurno zapisano da te brojke nismo izmislili mi, nego te brojke su realne i to je naša, nažalost, takva realnost. Eto, toliko. Pročitajte knjigu, kolege. Da, hvala vam. Zahvaljujem.
Zahvaljujem docentu Marinu Strmoti i vjerujem da vas je doista potaknuo na čitanje knjige. Najavljujem doktora znanosti Stjepana Šterca s PMF odjela za geografiju, koji je poznat kao zagovornik demografske revitalizacije Hrvatske i koji na hrvatskim studijima pokreće studij demografije i hrvatskog iseljeništva. Istina, profesore, čitala sam. Istina je, lijep pozdrav svima, zahvaljujem se svima vama koji ovo pozorno slušate, zahvaljujem se autoru posebno jer otvara po ne znam koji put temu koja nas sve opterećuje. Zahvaljujem se školskoj knjizi što je ponudila jedan od budućih udžbenika na tom studiju, a i svaku drugu slične tematike koju će ponuditi učitelj taj program. I ja bih rekao da ovaj naslov Glumimo li Hrvatsku uopće ne treba biti s upitnikom, jer je apsolutno neosporno da ono što mi izgovaramo je, ja bih rekao, blaga varijanta u projekcijskoj varijanti koju mi inače jel vrlo često radimo. A osim toga i u ovoj knjizi se to vidi, da je to zapravo postupanje od ove stvarnosti koje nam žele prikazati u našoj društvenoj političkoj sferi. I koliko se god mi trudili, gotovo bih rekao pomaka u političkom odlučivanju vezano za demografsku revitalizaciju nema. Mi smo se nakon svega toga ipak dogovorili da više u javnosti ne ukazujemo isključivo i jedino na demografski nestanak Hrvatske, nego da to činimo kroz akademsku zajednicu. I zato smo u okviru hrvatskih studija pokrenuli novi studij koji se zove Studij demografije hrvatskog iseljeništva, koji će ići od 2019. godine. I u tom studiju, nećete vjerovati, ja uvijek to kažem, sudjeluje prva navala demografije, bez obzira je li bila na ekonomskom fakultetu, na katoličkom sveučilištu. I ta prva navala će biti nositelj onoga što mi konačno moramo shvatiti u Hrvatskoj, da je ljudska populacija najvrijedniji dio svakog društva i prostora, da su u njoj najvrijednija djeca i da ona jedino i mladi donose budućnost ovoj zemlji. Međutim, s obzirom na trendove koji su poodmakli u negativnom smislu, jeli sve negativne parametre, mislim da je vrijeme da mi iz ovog skupa poručimo, a s obzirom da je Ante prvo eksplicitno govorio o nekim negativnostima i tako dalje, da Hrvatskoj u ovoj varijanti, kad mi imamo više stanovnika izvan Hrvatske nego Hrvatskoj, kad imamo više stanovnika u Njemačkoj, što između ostalog i potvrđuje ova knjiga koju ćete pročitati, nego što imamo u Bosni i Hercegovini, i da nama treba zapravo potpuno novi koncept Hrvatske, koji uključuje cijelu hrvatsku populaciju, bila ona domicilna unutar hrvatskih, dakle, teritorijalnih međa, ili sva ona koja se nalazi u iseljeništvu, i da to mi bogatstvo Hrvatske koje imamo, a mi smo jedna, nažalost, od rijetkih zemalja, jel, koja ima više stanovnika izvan zemlje nego u zemlji, moramo postaviti u tom, dakle, ja bih rekao, novom konceptu po uzoru ili po modelu drugih država koje su to činile ili sad čine. Ne učinimo li to, dakle, neizvjesnost će biti vrlo velika, mi ćemo vrlo vjerojatno, dakle, možda s ovakvim negativnim trendovima spasti ispod 3 milijuna stanovnika, ugroženi će nam biti svi temeljni sustavi u državi, od mirovinskog, zdravstvenog, obrazovnog sustava, radne snage, financijskog itd. I mogu nam političari, ekonomisti i ini govoriti kako žele, dakle, ljudska populacija je ključni faktor svih djelatnosti u našem društvu. Prema tome, pokretanje tog studija je bilo svjesno, planski, i mi konačno, dakle, mislimo da će politika uvažiti to što izgovara znanost, a u uvodnom dijelu smo čuli što bi trebala znanost značiti za budućnost Hrvatske. I naravno, jel, da mi želimo kroz taj studij privući djecu naših iseljenika i naprosto da ljudi koji funkcioniraju izvan Hrvatske nešto o tom iseljeništvu znaju. Dakle, ja sam posebno inzistirao na jednom kolegi unutar tog studija, a jedan od udžbenika toga će biti ova knjiga, koji se zove Novi koncept države. Jel? S obzirom na naše demografske trendove, mislim da je to jedina izvjesni koncept koji mi možemo eventualno još politici i znanstvenog sustava poručiti. I ne bi duljio dalje, nego bi se još jedanput svima vama na strpljivosti zahvalio i vama koji ste u školskoj knjizi se prihvatili tih poslova, kako ne bi demografska problematika ostala samo u našem demografskom ozračju. Hvala. Zahvaljujem doktoru Stjepanu Štercu na izlaganju i sutra kom cuec. Osobita mi je čast
što na kraju predstavljanja mogu pozdraviti autora docenta doktora znanosti Tadu Jurića sa odsjeka povijesti Hrvatsko-katoličkog učilišta i zahvaliti mu na iznimno uspješnoj suradnji i pruženoj prilici da se podrobno upoznam s problematikom iseljavanja i demografije. Za početak, za vas imam dva pitanja. Jedno je pitanje, vi ste povjesničar i kako to da ste se prihvatili prvo ovog istraživanja, a potom objavljivanje ove knjige. Sigurno će to naš cijenjeni skup jako zanimati. Hvala. Hvala na predstavljanju. Evo, ja se zahvaljujem naravno svima u publici koji su odvojili vrijeme da poslušaju ovo izlaganje. Posebno se zahvaljujem svom rektoru na podršci. Naročito se zahvaljujem naravno i školskoj knjizi koja je evo, imala hrabrosti zapravo izdati ovu knjigu. Jer 2017. nije bilo lako naći zapravo nakladnika. Iako sam ponudio više nakladnika, rijetko se pousudio. I naravno, zahvaljujem se gospođi Vuk, Blaženki Vuk, koja je zapravo dodala jednu, zaista dodanu vrijednost u ovoj knjizi svojim zapravo uređivanjem grafikona i tako dalje. Posebno se naravno zahvaljujem kolegama Štercu, kolegi Akrapu i kolegi Strmoti, jer knjiga je naravno rađena na temeljima njihovih radova. Čitav niz je tu citiranja, znači kolege Akrapa, kolege Šterca, kolege Strmote. I evo, ja bih sada onda odgovorio na vaše pitanje. Dakle, mene je zapravo potaknuo hrvatski nacionalni duh. Ja znam što je odseliti, bio sam dugo u Njemačkoj, mogu samo reći da je lakše odseliti nego pisati o iseljavanju. Potaknula me obljetnica 50 godina od iseljavanja Hrvata. Mi danas imamo, od 68. su prvi val iseljavanja. Zamislite da mi u Hrvatskoj nemamo ni jednu izložbu, konferenciju, ništa što obilježava iseljavanje Hrvata u zemlju gdje su najviše iselili u novijoj povijesti. I to nešto govori o odnosu zapravo društva, države prema iseljeništvu. Potaknuli su me mediji koji zapravo stvaraju ozračje da se treba spašavati tko može. Jedan primjer je Irska. Čovjek bi rekao da je u tu Irsku iselilo pola milijuna Hrvata, koliko je medijski natpisa. Zapravo u Irskoj je samo ili čak 15.000 Hrvata. Znači 15.000 Hrvata iselilo u Irsku. Njemačko iselilo gotovo preko 250.000. Znači, a prikazuje se kao da je to isti fenomen. Potpuno su različiti, znači, procesi iseljavanja u Irsku i Njemačku. Potaknule su me političke elite koje su banalizirale problem, koje su pokazivale da je to sve zapravo normalan jedan proces. Oni kad su išli u Brisel, Pariz, Washington, oni nisu unajmljivali stan, oni ne znaju što je voziti se tramvaje. Njima je sve to bilo pripremljeno, oni misle da je tako isto sad kad Hrvat ode da mu ga sve čeka. Ljudi se pate koji su se iselili. Ali imaju nadu, imaju vjeru, a nažalost u domovinu su izgubili. Po njihovoj percepciji upravo radi tih političkih elita. Želio sam otvoriti jednu javnu diskusiju što se to zapravo događa s Hrvatskom, što se događa s Europskom unijom. Iz Europske unije izlazi i najvažnija članica pored Njemačke, to je Velika Britanija. Ona nosi 20 drugih članica, njen GDP, broj stanovnika i tako dalje. To su procesi koji potpuno mijenjaju dosadašnje sve politike, iako se prikazuje kao da je to samo odlazak jedne članice. Zašto odlaze? Odlaze radi migracije. Odlaze jer ne žele sudjelovati u ovome, jer oni znaju što se sprema. Sprema se to što je Huntington govorio 90-ih, da će oni koji se nalaze na razdjelnicama civilizacija biti iskorišteni kao štit. Nama je se to već dogodilo u našoj povijesti.
koja je uloga Njemačke u cijelom procesu? Njemačka je sebi mogla dozvoliti luksuz da pokrene primi milion ljudi taj društveni eksperiment. Ali Njemačka je zapravo priznala da je pogriješila, odnosno da je se zeznula. Jer su vidjeli da svaki useljenik košta pola milijuna eura. Vidjeli su da znači nije isto primiti čovjeka iz arapskog kulturnog svijeta ili iz europskog. I sad su očito nas gurnuli kao štit. Njemačka treba 32 milijuna mladih ljudi. Ona će usisati, što je već profesor Šterc nagovijestio, usisat će nam sve, znači mlade ljude, ne samo iz Hrvatske. Evo vidite, od 1.1. iz Srbije, iz BiH. To obrazovane. To obrazovane. Tako je. Jedan mladi obrazovani Hrvat društvo košta milijun kuna. To je lako dokazivo. Njegovo školovanje i tako dalje. A integracija onog koji će doći na njegovo mjesto košta oko 4 milijuna kuna. Mi mislimo da je naučiti hrvatski jezik, ponašanje i tako dalje nešto što se, kad upalite kablovsku, popijete prvu Coca-Colu nauči. To nije tako. I želim otvoriti pitanje, naprosto, zašto naše elite puštaju da odlaze naši mladi i uvjeravaju nas da je sve jedno tko će doći. Oni kažu jedni odlaze, drugi dolaze. To nije svejedno tko dolazi, niti je svejedno tko odlazi. A možda je pravo pitanje zašto neki ostaju. Jer ne odlaze djeca elita, to isto vidim. Ostaju zapravo poslušnici. Ako odu ovi još, mi nemamo neograničen broj, znači migracijskog potencijala. Ako ode još, najviše 400.000 ljudi može otići. Nije to beskonačan broj. Ostaju poslušnici. Ostaju oni koji glasaju uvijek za iste. Bez obzira što se događa, 800.000 ljudi glasa za jedne, 300.000 za druge. Što god se dogodilo. Ako ode ova kritična masa, bojim se znači da će nam biti još teže. I tu je čitav niz tehničkih pitanja. Znači, zašto je onemogućeno kretanje radnika unutar Hrvatske? Zašto radnik iz Županje ne može doći raditi u Zagrebu? Ne može. On ne može platiti stan, hranu i opstati u Zagrebu. Zašto postoji 30 bus linija iz Županje za Minhen, ali recimo u Ilok kao da ćete na kraj kontinenta otići? Znači, kretanje unutar zemlje je onemogućeno radne snage, ali i linija. O Bosni i Hercegovini se pitamo zašto je hrvatska politika dozvolila da nestanu Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Ako Ustavom jamči za njihov opstanak. Hrvati iz BiH znači su nažalost završena priča. To nitko ne može više obnoviti. Želili smo potaknuti ovom knjigom znači pitanje u čije interese rade naše političke elite. Otvoriti diskusiju o vrijednostima. Zašto se nama nameću vrijednosti, znači da hedonizma, vrijednosti, dakle individualizma. Zašto je poruka, znači da ako imamo dijete, da će to nas oštetiti zapravo. Da ćemo imati manje vremena za sebe, za uživanje, za samoostvarivanje. Zašto je sramota biti katolik u Hrvatskoj? Zašto je sramota biti Hrvat u Hrvatskoj? Želili smo istaknuti dakle, da iseljavanje ima svoju emocionalnu dimenziju. Znači, nije to samo pitanje 300 eura više ću imati ako ode. Gdje je srce? Gdje je ostaviti majku, ostaviti prijatelje, ostaviti domovinu? I sad sigurno svakog se pita ima li nade. Znači, evo već smo vidjeli, znači pesimizam se vrlo brzo uvuče kada počnemo pričati. Zato što je pesimizam naprosto dio zapravo racija, inteligencije. Ali srećom ima snaga iznad inteligencije, to je snaga vjere, to je snaga duha koji se može probuditi. Mi
mi pokušavamo ovime zapravo jednu revoluciju hrvatskog duha potaknuti. Želimo da svi probudimo i shvatimo da od svakog od nas ovisi opstanak zapravo hrvatskog naroda, hrvatske države. Evo, ako ću završiti, želio bih pokušati da se sjetimo tko smo, da vidimo zapravo da danas imamo novu agresiju na Hrvatsku. To više nije oružana agresija, to je duhovna agresija. To je agresija u kojoj se moramo probuditi i shvatiti da mi nismo niti tako mali, niti tako jadni kao narod. Završio bih riječima pjesnika Pabla Nerude. Oni, naši neprijatelji, mogu posjeći svo cvijeće, ali će proljeće ponovno doći. Ja sam imala i drugo pitanje. Evo, ja mislim... Odgovorili ste, ali koja je vaša poruka čitateljima bila kad ste pisali knjigu? A poruka je otprilike sljedeća. Široj javnosti, ne mislim samo znanstvenici na koji se bave istraživanjima. Poruka je da čovjek treba ostati borit se tamo gdje je rođen. Hvala vam. Zahvaljujem našem cijenjenom autoru. Zahvaljujem svima vama koji ste odvojili svoje vrijeme i došli uveličali ovaj trenutak koji je doista veliki trenutak uvijek kad izlazi jedna knjiga za nas, a osobito za gospodina Žužua koji prigrli svaku knjigu i veseli se i on je doista najzaslužniji što mi i ovakve knjige imamo priliku objavljivati, tako da se ja vama zahvaljujem što sam ja imala priliku radeći na ovoj knjizi upoznati se sa ovom cijelom problematikom. Hvala vam puno. Evo, naša urednica zavljeđuje jedan pljesak, molim vas kako je krasno, prilično, pažljiva da uredi ovu krasnu knjigu, ovu dobru knjigu. Mogu vam reći sada, na kraju, s obzirom da imamo malo još vremena, nećemo tako otići, tu su tako vrijedni ljudi, tako krasni ljudi, ljudi koji su pokazali ili iskazali veliku hrabrost da u datom trenutku upozoravaju političare i one koji misle da imaju licencu na istinu. Onda, to su ljudi dakle, koji svojim djelima, svojim radom ukazuju već godinama na to. To su ljudi zapravo koji su na neki način svojim znanstvenim stavovima stavili na stol ili svakom Hrvatu pitanje zapravo što od nas bilo ko čini, što bi mogli učiniti dalje da zaustavimo to. Zemlja bez ljudi je ničija. U ostalom, znate čija je zemlja? Onih koji žive na njoj. Bog će znati tko će živjeti na našoj zemlji. I ovo što kaže gospodin Tado, dakle, ostanimo kod kuće. No, moram reći jednu stvar koja je uistinu za razmišljanje, a to je da globalizacija sama po sebi ima jedan razoran plan, ona je bijesna negacija identiteta. Ona je prostor gdje se afirmira relativitet. Taj relativitet u biti stvara svoju vrstu diktaturu. To je diktatura relativiteta. A to se rimuje sa onim što još nismo promijenili u svom čipu, da mi živimo još uvijek u improvizatorskom društvu. Živjeli smo 50 godina u improvizatorskom društvu i sada se nastavlja i dalje improvizirati. Improvizira se u politici, u životu, stvaraju se koje kakvi koalicijski sporazumi, stvaraju se sve moguće pretpostavke koje nitko nije odgovoran kad se pogriješi i sad se postavlja pitanje što je to nacionalni cilj. Ovdje branimo knjigu kao nacionalno dobro, kao veliko, ozbiljno nacionalno dobro, jer da nismo imali tih knjiga koje promoviramo ovdje, Bog zna kako bi stjecali slobodu u trenutku kad su imali neki projekat koji bijesno negira naš identitet. Mi ga čuvamo, mi grlimo, mi otvaramo sad ta pitanja i ja zahvaljujem Tadi Juriću koji se udostojio jednostavno otvori ta pitanja i kad pogledate da će neko dinut se u neke dane ili neke šifre politike, jer bi rekli ljudi o tom nemoj govoriti i kako sam reče treba hrabrosti. Mi nemamo razloga da nemamo hrabrosti. Jer ono što sam rekao na početku, naš je zadatak zapravo da znanost uđe,
da znanost oduzme tu palicu politike improvizatorskog društva, da znanstvenici postave na stol projekte, da definiraju nacionalne ciljeve, jer konačno improvizatorsko društvo i teorija dosjetke ne nudi nikakvu budućnost. Dakle, trenutak je kad se svi moramo osvijestiti, svaka knjiga je poziv zapravo da se osvijestimo, da se oprisutimo, da prepoznamo naše probleme i da uistinu sa jednom emocijom i dužnom pažnjom, zapravo angažmanom, da postanemo svi angažirani ljudi, da spasimo budućnost jer dugujemo djeci domovinu. Hvala vam da ste večeras ovdje.